Azinović, Tina Bandić, Ana Konđa, Kjara Radić, Josipa Mikulić, trenerica, rukometna legenda Zlata Zubac. A medalje će primiti predsjednik kluba, gospodin Zoran Trlin, službeni predstavnici Željko Mikulić i Ivica Brzica, pomoćni trener Vladimir Gašparac i fizioterapeut Jelica Čulić. A sve vas, poštovana publiko, molim vas da još jednom najjačim mogućim pljeskom pozdravimo naše prvakinje i ujedno im zaželimo puno uspjeha na završnici Kupa Bosne i Hercegovine sljedećeg vikenda u Tuzli. Do sljedećeg susreta, svako vam dobro i hvala lijepo.